U SAD-u postoje 63 nacionalna parka koji su obzirom na veličinu države prilično udaljeni jedan od drugoga. Kako smo na raspolaganju imali samo 3 tjedna, odlučili smo se za obilazak takozvanog Grand Circle područja na jugozapadu SAD-a u kojem se nalazi najveća koncentracija nacionalnih parkova, a može ih se obići po manje više kružnoj putanji. To područje najvećim dijelom čine dvije savezne države, južni dio Utah i sjeverni dio Arizone. U tom krugu, radijusa otprilike 500 km, nalazi se neki od najpoznatijih i najfascinantnijih nacionalnih parkova SAD-a: Zion, Bryce, Capitol Reef, Arches, Canyonlands i Grand Canyon. Grand Circle nalazi se na Colorado Plateau, području koje se izdiglo više od 3660 metara iznad mora i kroz koji protječe rijeka Colorado. Plato su stvorile iste geološke sile kao i Rocky Mountains, a kasnija erozija uzrokovana vjetrom, vodom i pijeskom oblikovala je stijene u planine, kanjone, mese, lukove i hudue, stvarajući tako vjerojatno najraznolikiji i najspektakularniji krajolik na zemlji. Nakon što smo sletili u LA, unajmili smo auto i preko Las Vegasa krenuli do Springdalea, malog mjesta na ulazu u Nacionalni park Zion. Zion nam je bio prvi park koji ćemo obići i kako će se ispostaviti jedan od top 3. Prvi dan smo se popeli na Angels Landing, vrlo atraktivan greben iznad doline rijeke Virgin. U početku je to široki put kojim se visina savladava blagim zavojima, a pri kraju se suzuje uzak greben s kojeg se pružaju pogledi na sve strane. Greben nema izrazit vrh, već je to širok plato na kojem se može odmarati i uživati u pogledu na dolinu i dijelove kanjona koje je izdubila rijeka. Nažalost, nema kružnog puta, tako da je povratak istom stazom. Koliko god je taj prvi dan bio uzbudljiv, drugi dan je bio još atraktivniji. Južnim dijelom Zion nacionalnog parka dominira 24 km dugačak Zion Canyon kojim protječe sjeverni pritok rijeke Virgin. Najuži dio tog kanjona nosi prikladno ime Narrows i mjesto je jednog od najpopularnijih i najneobičnijih trailova u Zionu. 13 km dugačko uzvodno hodanje kroz korito rijeke Virgin. To što je trail popularan nipošto ne znači da je lagan i bezopasan. Prije nego što se krene njime, obavezno se treba u visitor centru raspitati sprema li se negdje kiša ili oluja, jer u tom slučaju kanjon postaje smrtonosna klopka zbog mogućnosti stvaranja bujica od kojih se nemate kamo skloniti. Čitav trail ide kroz vodu, premda povremeno ima suhih dijelova na koje se može skrenuti, odmoriti i osušiti.
Dubina, bistrina, temperatura i brzina rijeke ovisi o godišnjem dobu, količini nedavnih oborina ili otapanja snijega i vanjskoj temperaturi. Najbolji uvjeti su kasno proljeće ili ljeto. Mi smo imali sreću jer je vrijeme danima prije našeg dolaska bilo stabilno i toplo, tako da je rijeka bila bistra i ne prebrza. Voda nam je većinom dosezala do koljena, ali bilo je par mjesta gdje smo utonuli do prsa. Meni osobno su to hodanje i taj kanjon bili spektakularni. Nikada ranije nisam iskusila tako nešto, pa me sve zajedno jako fasciniralo. Bryce jednostavno ostavlja bez teksta. Kad staneš na rub najvećeg amfiteatra i pogledaš dolje, jednostavno ne znaš što bi rekao. Te boje, ti tornjići, razvedenost cijelog područja, to je nešto nezamislivo lijepo. Pitanje koje se odmah javlja je, pa kako je sve ovo nastalo? Koje sile su ovo stvorile? Pa evo malo geologije koja je fascinantna priča sama za sebe. Bryce je najmlađi dio formacije sedimentnih stijena naziva Grand Staircase Escalante, koja se proteže od Grand Canyona, najstarijeg i najnižeg, do Bryce Canyona, najmlađeg i najvišeg. Između te dvije krajnje točke nalaze se stepenice iz različitih geoloških razdoblja. Zaon je negdje otprilike po sredini. Pa gledajući u presjeku reljefa izgledao kao neke gigantske stepenice, otkuda i naziv. Priča o nastanku tog područja uključuje sudare tektonskih ploča, mega poplave koje su tokom milijuna godina ostavljale sedimente, uzdizanje cijelog tog područja, stvaranje pustinje i na kraju rad vjetra i kiše koji su izbrazdali i oblikovali područje do današnjeg izgleda. Ovi fascinantni tornjići u koje danas gledamo rezultat su svih tih procesa. Naravno, ti procesi nisu stali, traju i dalje i bilo bi jako zanimljivo vidjeti kako će sve izgledati za kojih milijun godina. Nakon Brycea zaputili smo se prema Capitol Reef nacionalnom parku, ali usput smo se zaustavili na još jednom nevjerojatnom mjestu. Uskim kanjonima u središtu Grand Staircase Escalante National Monumentu. Obišli smo dva, Spooky i Peekaboo Slot. Kanjone se uopće ne može uočiti iz daljine, ali put do njih je dobro označen tablama i čovječuljcima. Nisu problematični za prolaz, ali ipak treba malo spretnosti i većinom treba koristiti i ruke i noge. Svaki od kanjona dugačak je otprilike 500 metara i mjestimično su vrlo uski, tako da smo na jednom mjestu čak morali skinuti ruksake s leđa da bismo se mogli provući. Definitivno nije za klaustrofobične osobe. Ali fascinantni su.
Sunce iznad kanjona stijenama daje sve moguće nijanse žute i crvene boje i vizualni dojam je nevjerojatan. Kad prilazite Capitol Reef nacionalnom parku, ne možete odvojiti pogled od visokih klifova na kojima su jasno vidljive granice različitih sedimentnih slojeva. Prevladava crveni sloj, pretpostavljam da je pun neke željezne rude, a iznad njega nalazi se bijeli sloj, najvjerojatnije vapnenac. Kao da je neko uzeo ogroman kist i poigrao se bojama. Kad se zaputite unutrašnjost parka, slijedi pravo iznenađenje. Odjednom zelenilo i redovi svih mogućih voćaka. Krajem 19. stoljeća u dolini je živjelo 20 doseljeničkih obitelji koje su na plodnom tlu uz rijeku Fremont kultivirali nasade voćaka. Voćnjaci kroz koje danas prolazimo su ostaci tih voćnjaka za koje se brine uprava parka. Kada voćke sazriju, voćnjaci su otvoreni za posjetitelje i dozvoljeno je brati voćke. Mi smo ušli u voćnjake, ubrali par jabuka i za 10 minuta smo imali ugodan razgovor s rangerom. Ispostavilo se da voćnjaci još nisu otvoreni za posjetitelje jer voće još nije sasvim zrelo. No ranger je bio vrlo ljubazan, lijepo smo s njim popričali i nastavili obilazak. Dan je bio iznimno vruć, vode putem nema, tako da je važno dobro se opskrbiti. U početku put vodi prašnjevom širokom cestom s koje se postepeno uspinjemo na široki plato s kojeg se otvaraju pogledi na kanjone, lukove i svu šarolikost stijena i sedimentnih slojeva. Povremeno čak ima i nešto pustinskog cvijeća i grmova. Hodanje nije naporno, a pogledi su čudesni. Ovaj park nije popularan kao neki drugi, na primjer Grand Canyon ili Arches, ali prekrasan je i žao nam je što nismo imali malo više vremena za boravak i istraživanje. Vjerojatno smo svi bar jednom u životu negdje vidjeli fotografiju luka Delicate Arch. Ja sam je čak jedno vrijeme imala obješenu na zidu radne sobe. Međutim, ništa vas ne može pripremiti na prizor kada ga ugledate uživo. Ogroman je, veličanstven. Nalazi se usamljen na velikom platovu, a iza njega je odrezani klif, tako da se jako ističe prema pozadini u daljini. Delicate Arch je sigurno najprepoznatljiviji od svih, ali nacionalni park obiluje lukovima raznih veličina i kombinacija, a svi impresioniraju veličinom. Opet se moramo zapitati otkud toliki lukovi baš tu. Odgovor se naravno opet krije u geološkim svojstvima tla. Ovdje se tlo sastoji od vrste pješčanjaka koji je vrlo porozan i lako erodira, tako da voda vrlo lako proširuje pukotine koje se vremenom pretvaraju u lukove. Na putu prema Canyonlands nacionalnom parku stali smo na uzvisini koja se zove Dead Horse Point Overlook
i tu smo prvi put ugledali moćnu rijeku Colorado i dobili nagovještaj spektakla koji nas čeka u Grand Canyonu. Uz Colorado područjem parka teče i Green River, koja se u središnjem dijelu ulijeva u Colorado i na taj način rijeke dijele park na 3 dijela: Island in the Sky, Maze i Needles. Kao i u većini parkova postoji nebrojeno različitih ruta kojima se može proći i kombinirati ih na različite načine. Ono što je posebno interesantno je što je zbog konfiguracije terena ovdje moguće koristiti bicikle i na taj način obići više nego samo hodajući. Pogledi su kao i svugdje fascinantni, a posebnost ovog parka su čudne kamene formacije u obliku divovskih gljiva na koje nailazimo kamo god se uputili. Vrlo neobično. Svi ti parkovi koje obilazimo su relativno blizu jedan drugome, pogotovo za američke pojmove, a opet svaki od njih je poseban i čaroban na sasvim jedinstven način. Zion ima čudesne kanjone, Arches lukove, Bryce huduje, a evo Canyonlands ove čudne gljive. Vozeći prema Grand Canyon željeli smo proći kroz Monument Valley da bismo uživo vidjeli poznate pejzaže iz mnogih westerna. No i prije nego što smo došli do same doline, prošli smo kroz jedan drugi, ne manje poznat filmski kadar iz filma Forrest Gump, gdje Forrest trči cestom, a u pozadini se vide tornjevi Monument Valleya. Simetrija scene naprosto zove da se stane i fotografira. Sam Monument Valley uživo djeluje još impresivnije nego na filmu. Kad stanete na plato blizu Visitor centra i pogledate dolje u dolinu, tek tada možete percipirati koliko su te stijene velike i monumentalne. Čak smo se i provozali cestom koja vodi između njih, ali ništa nije nadmašilo pogled s visine na cijelu dolinu. Tu večer spavali smo u mjestu Page koje se nalazi u neposrednoj blizini jezera Lake Powell koje stvara rijeka Colorado. Sljedeće jutro unajmili smo kajake i provozali se kroz nestvarno lijepe kanjone koji se granaju na sve strane unutar jezera. Voda je potpuno mirna, nema struja, tako da se vesla vrlo lako, a kontrast između zeleno-plave boje vode i okolnih stijena koje su u svim nijansama žute, smeđe i crvene je nevjerojatno efektan. Konačno smo došli u taj možda najpoznatiji od svih američkih nacionalnih parkova, možda čak i najpoznatiji na svijetu, Grand Canyon. Pristup parku je na njegove rubne strane, tako da ste zapravo 1500 metara iznad rijeke Colorado.
Plan nam je bio spustiti se do dna kanjona i vratiti se gore, ali u Visitor centru smo vidjeli da je na dnu kanjona temperatura 47 stupnjeva Celzijusa, pa smo odustali. Spustili smo se možda nekih 300 metara kroz 2 najpoznatija traila i vratili na Rim. Duž Rima vozi više šatlova, tako da se može odabrati koji dio Rima se želi razgledati. Uglavnom, Grand Canyon je zaista impresivan, ogroman, razveden, prekrasan je u zala sunca, ali nije najljepši od svih kroz koje smo prošli. Posjetom Grand Canyona završen je dio kružne ture po Colorado platovu. Kao kontrast tom pustinskom dijelu naše ture, za završen dio odabrali smo Yosemite nacionalni park, a put prema njemu nas je vodio kroz Las Vegas i Death Valley. Jedan dan smo proveli u Las Vegasu, prošetali navečer gradom i ostali smo zatečeni kako sav taj kič kojeg je grad prepun nekako dobro funkcionira. Čak ni gužva nije bila tako velika kako smo očekivali. Osjetili smo se obavezni posjetiti bar jednu kockarnicu i okušati sreću za jednim od stolova, s djelomičnim uspjehom. Sutradan smo krenuli prema Yosemitiju, usput smo stali u Death Valley, najvruće i najsušije područje na zemlji s najvišom izmjerenom temperaturom ikada. Jako me je to interesiralo kako zapravo izgleda i hoćemo li moći podnijeti te temperature. Prvo smo posjetili Zabriskie Point, opet doziva i sjećanja istoimeni film Michelangelo Antonionija 70. godina. Bilo je vruće, ali podnošljivo. Stalno puše vjetar, ali imate osjećaj da je netko uključio fen i uperio vam ga u lice. Sat je pokazivao 41 stupanj, što i nije bilo tako strašno. Pogled sa Zabriskie Pointa je neočekivano lijep. Tlo nije ravno, već se izmjenjuju brežuljci i udoline za koje je teško procijeniti koliko su visoki, jer nije bilo nikoga u blizini da bismo odredili proporcije. Nakon Zabriskie Pointa odvezli smo se autom do Badwater basina, koji je najniža točka sjeverne hemisfere, 85 metara ispod razine mora. Taj dio je potpuno ravan i prepun soli. Prošetali smo i do pravih dina, ali je bilo prevruće za dulje zadržavanje, a i do večeri smo trebali doći u Yosemite. Nakon skoro 3 tjedna koje smo proveli lutajući kroz pustinske krajolike, prvi pogled na jezera i vegetaciju Yosemitija bio je pravi praznik za naše oči. Boje su se vratile u naš život. Plava i zelena, kako to godi. Inače, mi smo iz Europe, iz Hrvatske, živimo u blizini Alpa, tako da visoke granitne stijene i ledenjačke doline nisu neka novo za nas, ali jedva smo čekali prošetati dolinom uz rijeku, uživati u mnogobrojnim slapovima i baciti pogled na 2 super poznate stijene, El Capitan i Half Dome. Na Half Dome smo se popeli već sutra nakon dolaska. Put vodi uz 2 prekrasna slapa, a posebno su nas impresionirale sekvoje koje su ovdje sasvim prosječne visine, ali nama su se učinile ogromne. Sama ruta nije teška, premda za proći treba odvojiti cijeli dan. Važno je znati da je broj ljudi koji se dnevno može popeti do samog vrha ograničen na 300, tako da treba dobiti dozvolu za sam vrh. Posebno je interesantno zadnjih 150 metara, gdje je preko glatke i vrlo strme stijene povučen gelender s pragovima, tako da se olakša zapravo omogući uspon. I što još reći na kraju?
Posjet drugom kontinentu i zemlji punoj raznolikosti kao što je SAD, fascinantan je doživljaj ako se izuzmu ljepote nacionalnih parkova. Široke ravne ceste vode kroz nevjerojatno lijepe i neobične krajolike, gradići kao da su do jučer bili kulise za neki western, ljudi su ljubazni, hrana je odlična. Dojam donekle kvare socijalni kontrasti, posebno izraženi u velikim gradovima gdje je arhitektonska uređenost u jakom kontrastu s mnogobrojnim beskućnicima koji spavaju po besprijekorno održavanim travnjacima.